Zaneseni sve smo preživjeli gledajući razna umiranja. Jesu li stvaranja svjetlije grude svjetlija od same nje? I hoće li svjetlost razbiti tamu haosa i razaranja? Što više haosa na krhkoj zemlji, to više moći u satani i manje mira u dušama i manje duša u tjelesima prostim. A umirali su svi, i dužni i nedužni, od junaka do običnih smrtnika, a lažni heroji i licemjeri susret sa Bogom odgodiše dok ne završe hvalospjev o sebi. I niko se neće oplakati, jer suze su presahle u žeđi za upozoravanjem na neuništive tvorce vremena zlih.